Svečanom sjednicom općinskog vijeća u društvenom domu u Novoj Vesi Petrijanečkoj obilježen je dan općine Petrijanec i blagdan nebeskih zaštitnika Svetog Petra i Pavla. Bila je to i prigoda da se istaknu ostvareni kapitalni projekti kojim je općina Petrijanec podigla kvalitetu života, te svoje mjesto učinilo ugodnijim i ljepšim za stanovanje. Kao što je istaknuo načelnik Željko Posavec, iskoristili su sve pogodnosti koje donosi članstvo Republike Hrvatske u Europskoj uniji, te je lani općina u svoj proračun povukla 4,3 milijuna kuna iz fondova EU i resornih ministarstava. Stoga je proračun općine od 15,8 milijuna kuna bio najveći u njenoj povijesti i omogućio im je provedbu brojnih kapitalnih projekata. Sjećate se, prošlu svečanu sjednicu započeli smo otvorenjem ulice Butina iz mjere 722 Europskog poljoprivrednog fonda financirane. Ove godine napravili smo ulicu Alojzije Stepinca financirane iz Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije u iznosu od 250 tisuća kuna, ukupna vrijednost investicije oko 600 tisuća kuna. Napravili smo dvije energetske obnove, energetska obnova ovog društvenog doma gdje se danas nalazimo na svečanoj sjednici, vrijedna oko milijun kuna. Iz Europskog fonda za regionalni razvoj, energetska obnova sportskog objekta u Novoj Vesi sa uvođenjem grijanja, vrijednost projekta je oko 550 tisuća kuna, također financirano europskim novcem. Napravili smo ono što je bitno za naše mlade roditelje, dogradnju dječjeg vrtića, povećali kapacitet za 40 djece. Trenutno imamo u vrtiću upisano 146 mališana. Dakle, dogradnja je bila sa dvije prostorije odgojne skupine i jedna manja dvorana. Dograđeni dio je koštao oko 3,3 milijuna kuna. Ministarstvo za demografiju, socijalnu politiku i mlade je financiralo 1,5 milijuna od tog projekta. Kod ekologije važno je spomenuti projekat Recikliraj profitiraj zajedno sa našim općinom partnerom, odnosno nositeljem projekta općinom Maruševec. Također ekološku i energetsku LED rasvjetu u Strmcu i Družbincu, financiranim iz Ministarstva regionalnog razvoja sa 200 tisuća kuna. Projekat je vrijedan oko 550 tisuća kuna. Obnova sakralnih objekata, 100-godišnjica kapelice u Majerju, vrijednost projekta oko 180 tisuća kuna, također financiralo Ministarstvo regionalnog razvoja sa 50 tisuća kuna, općina Petrijanec 43, ostalo župa i razni donatori. Također važno je spomenuti i najveći infrastrukturni projekt na području općine Petrijanec, aglomeraciju. Projekat aglomeracije za naše područje vrijedan je oko 40 milijuna kuna. Za općinski proračun to znači oko 2 milijuna, nešto više od 2 milijuna kuna, dakle 5% sufinanciranje. Projekat provodi investitor Varkom, dakle Varkom je raspisao javnu nabavu, ugovorio izvođače i nadamo se da će kanalizacijska mreža za naselja Strmec Podravski, Družbinec, Nove Petrijanečku, Zelendvor i djelomično Petrijanec biti gotova u roku, dakle do listopada 2021. godine. Ujedno je općina Petrijanec po transparentnosti postala jedna od vodećih u Republici Hrvatskoj. U srpnju 2019. godine Institut za javne financije dodijelio nam je najveću ocjenu. Na samoj dodjeli bili smo pohvaljeni od Instituta za javne financije jer smo učinili jedan nevjerojatan skok. Dakle, u 2011. godine općina Petrijanec imala jedinicu ili nulu. Najveća ocjena bila je dvojka za transparentnost proračuna. Evo, mi smo to promijenili i dokaz provođenju brojnih projekata na području općine Petrijanec i jedna transparentnost, a to nam naravno ulijeva i povjerenje ljudi. Pohvalio je to i posebni savjetnik predsjednika Republike Hrvatske za ekonomiju Velibor Mačkić, koji je na svečanu sjednicu stigao kao izaslanik predsjednika Zorana Milanovića. Spomenute investicije, kao što je naglasio načelnik Posavec, samo su dio svega onoga što rade u cilju poboljšanja života u općini, a istim tempom nastavit će i dalje. Čestitke uz dan općine domaćinima je uputio i varaždinski župan Radimir Čačić. Na svemu postignutom čestitao im je i Božidar Novoselec kao izaslanik potpredsjednika Vlade i ministra graditeljstva i prostornog uređenja Predraga Štromara, ali i potpredsjednik Hrvatskog sabora Siniša Hajdaš-Dončić koji je pohvalio uspješno privlačenje EU sredstava. Drago mi je da uz hrvatski barjak je i naša proširena domovina, dakle Europska unija, i gdje su ljudi otvoreni, topla i dobra srca i gdje ljudi žive uz granicu pa razumiju što znači živjeti uz granicu s drugu državu, oni imaju čak i više uspjeha u, reći ću, nekoj privlačenju određenih investicija, osobito ako su one bespovratne, to je uspjeh za samu općinu. Tako da definitivno čestitam
načelniku i cijelom timu, dakle, koji su dijele u pripremi realizaciji projekta. I mislim da sam ovdje treći put, jer imam još jednu zajedničku poveznicu. Znate koja mi je poveznica? Dan općine 29.6. 29.6. je moj rođendan. Tako da nemam fulati da uvijek doćemo ovdje na dan općine i na svoj rođendan. Šalim se, ali u šali ima istine. Svečana sjednica bila je prigoda da se zaslužnim fizičkim, ali i pravnim osobama uruče posebna priznanja i zahvalnice općine Petrijanec, dok je cijelu priču zaokružio bogat kulturno-umjetnički program.